Bratovština Marijanski zavjet za domovinu svečano je otvorila vrata razvojnog centra u Tomašićevoj u Zagrebu, gdje su predstavljeni projekt Krobaj i knjiga Hrvatski proizvod u Hrvatskom domu. Otvorenju su nazočili predstavnici državne i lokalne vlasti, brojni podržavatelji, partneri i članovi projekta i Bratovštine. Iz ove perspektive, kao što smo mi, može se pomoći ne samo jednom čovjeku, možemo pomoći cijeloj Hrvatskoj da napravimo nešto bolje za budućnost. Skupa sa mladima želimo poslati jednu jaku poruku da kroz našu jednu svakodnevnu priču pokušavamo okrenuti ljude da shvate da se nešto može napraviti. Evo, to svakodnevno radimo i kroz pisanje europskih projekata i kroz naše ostale djelatnosti. Dok su pješačili diljem Hrvatske, branitelji i hodočasnici Marijanskog zavjeta su razgovarali s ljudima koji cijelog života rade i imaju mala obiteljska gospodarstva, braniteljske zadruge i seoska domaćinstva. Jednostavno smo zamislili da možemo sa svojim pristupom direktnim prema njima možemo plasirati njihove proizvode i zbog toga je napravljen jedna internet platforma Krobaj koja će sve ujediniti sve mala obiteljska gospodarstva i braniteljske zadruge i da im pomognemo da iziđu na tržište u Hrvatskoj, a ne samo u Hrvatskoj nego u cijelom svijetu. Jedan od strateških ciljeva Marijanskog zavjeta je plasirati proizvode malih proizvođača autentičnih hrvatskih proizvoda uz marketinšku i savjetodavnu podršku. To su mali proizvođači koji proizvode s ljubavlju, rade kvalitetno, ali im nedostaje znanja o prodaji i marketingu. Stoga je predstavljen projekt Krobaj, internetska platforma za plasman proizvoda malih hrvatskih proizvođača te knjiga Hrvatski proizvod u Hrvatskom domu kao praktični vodič koji konkretno objašnjava kako poboljšati plasman proizvoda putem interneta. Kako takvi proizvođači mogu doprijeti do svojih kupaca koji žele autentične proizvode koji imaju priču? Krobaj im omogućuje da plasiraju svoje proizvode, promoviraju svoje proizvode, omogućujem edukaciju, znači kako razviti proizvod od ambalaže do koncepta proizvoda, pružajem podršku kroz sudjelovanje u europskim projektima financirani kroz europske fondove. Znači, želi ih de facto omogućiti da samostalno prosperiraju u mjestu u kojem žive. Tehnologija danas omogućuje tom malom proizvođaču negdje Slavonije, Like ili Dalmatinske Zagore da mu tržište bude cijeli svijet. Bilo direktno, znači kroz knjigu pokušam objasniti jednostavnim rječnikom, priručnikom, koracima konkretnim koje mogu napraviti da bi otvorili svjetsko tržište. Kroz Krobaj im nudimo platformu kao mi to radimo za njih. Internetska platforma Krobaj sada je u pripremnoj fazi i bit će službeno predstavljena kroz nekoliko mjeseci.